Često nas pitate koji je najbolji jeftini telefon, pa smo odlučili napraviti jednu malu top listu koja bi vam mogla pomoći pri odabiru. Gledali smo da je neka okvirna vrijednost do oko 100 eura po domaćim cijenama, iako ih ima nekoliko koji su debelo ispod tog iznosa. Svi od reda su telefoni koje smo mi recenzirali, a dolje u opisu možete pronaći linkove na recenzije ukoliko ih želite pogledati. Krenimo onda sa našom top 5 listom. Na prvom mjestu nalazi se Blue Maya, koji je ujedno i najnoviji telefon na ovoj listi. Prvo mjesto mu je osigurao jako lijep balans ugrađenih komponenti, to jest nema niti jednog dijela gdje je rađen kompromis koji narušava ukupno korisničko iskustvo. Glavne odlike su mu veliki 5.5-inčni zaslon, 2 GB rama i vrlo dobra kamera. A čak i nova softverska nadogradnja ispravila većinu stvari koje smo mu zamjerili u recenziju. U svakom slučaju, Blue je ovdje odradio jako lijep posao. Drugo mjesto ide Kubota Rainbow, koji je ustao drugi najjeftiniji telefon na ovoj listi. A baš kao i kod Blue Maya, glavna odlika mu je lijep balans gdje niti jedan segment telefona nije pretjerano zakinut. Za pohvalu je odlična kamera koja je rame uz rame sa duplo skupljim telefonima, iako nas je dojmio i dobar izbor boja te 16 GB interne memorije. Voljeli bi samo da je Kubota dodao još 1 GB RAM memorije da imamo ukupno 2 GB, ali negdje se očito morala sačuvati niska cijena. Na trećem mjestu imamo još jednog Kubota, a radi se naravno o popularnom Note S modelu. Rainbow mu je ukrao drugo mjesto zbog bolje kamere i novijeg Androida, ali ako vam to nije važno, Note S nudi veći i ljepši zaslon, prostranih 2 GB RAM memorije i veliku bateriju od 4150 mAh, što su karakteristike koje bi lijepo pristajale i skupljim telefonima. Blue Picasso ušuljao se na četvrto mjesto, zašto je najviše zaslužan njegov simpatičan i kompaktan dizajn te vrlo prostranih 2 GB rama i 16 GB interne memorije. Od više pozicije spriječila ga jedino kamera koja je jako dobra u dobrim svjetlosnim uvjetima, ali je lošija od očekivanog u slabim svjetlosnim uvjetima. Nekima će sigurno biti iznenađujuće, ali peto mjesto na našoj top listi je HomeTomo HT3, koji na prvi pogled nema niti jednu posebnu karakteristiku po kojoj se ističe, ali se pokazao pouzdanim u radu i ukupnom korisničkom iskustvu. Sve što radi, radi dobro. Ne vrhunski, ne loše, nego jednostavno dobro. S obzirom da je riječ o najjeftinijem telefonu na našem popisu, od njega ništa više i ne tražimo, te s pravom zaslužuje da uđe u top 5. I to je to, ima i nekih drugih telefona koji su donijeli nove stvari u ovaj cjenovni rang, ali iz raznih razloga nisu dospjeli u naš top 5. Tu je na primjer Umi Roam X sa svojim lijepim metalnim dizajnom, Doji X5 Max sa velikom baterijom i skenerom otiska prsta itd. Ali ovi gore navedeni su nama ipak najdraži. Ne zaboravite da u opisu imate link na sve recenzije ukoliko želite znati više o telefonu koji vas zanima. Ako vam je video pomogao, svakako nam dajte jedan palac gore, a naš rad možete podržati i pretplatom na naš YouTube kanal. Do sljedećeg puta!